kratko. Recite. Mislim, da i danas tema, uvijek nam je tema. Jel već idete lagano neke razgovore sa desnim strankama vezano uz parlamentarne izbore? Mislite da desnica treba zajedno nastupiti? Pa, po svemu sudeći ove godine neće biti prijevremenih parlamentarnih izbora. Nekih službenih razgovora još uvijek nije bilo. Mislim čak da je još i prerano. Vjerujem da će tijekom proljeća ove godine doći do prvih ozbiljnijih razgovora. Što se tiče Hrvatskih suverenista, znači, najbolje trenutno da surađujemo sa Mostom. Ovdje u Hrvatskom saboru hoće li to sutra izroditi nekom koalicijom, to ćemo vidjeti. Ali nismo ni u svađama sa ostalim strankama tog desnog političkog spektra, pa ćemo vidjeti. Ne bih sad ništa govorio unaprijed, dok ne dođu neki službeni razgovor, ja ih očekujem negdje možda tijekom travnja, svibnja. Ovako nekih pripremnih razgovora nema? Pa nešto, malo bilo razgovora, ali to je više neslužbeno. Više simpatije, prijateljstva. Samo Most.